hoće li ili neće građani od 25. veljače plaćati parking ispred opće bolnice Dubrovnik, ovisi o njihovom izboru. Ukoliko tvrtka Parking Team izgubi spor, morat će građanima refundirati troškove parking karti. Dobivena je građevinska dozvola za gradnju ribarske luke u Sustjepanu. Ukoliko se situacija s javnim natječajem ne zakomplicira, predviđen je vrlo kratak period gradnje. Promet u gradu ovih dana usporavaju brojni radovi na cestama. Sve bi trebalo biti gotovo do sezone. Poštovani gledatelji, pratite vijesti Libertas televizije. Građani su zbunjeni plaćati ili ne plaćati parking pred općom bolnicom Dubrovnik. Odgovor je potražila Mija Josipović. Nakon što je iz opće bolnice Dubrovnik 19. siječnja objavljeno da je ugovor između bolnice i parking tima raskinut i da će od 25. veljače parking ispred bolnice biti besplatan, dok ga ne preuzme novi zakupac, iz parking tima sve su odbacili i poručili kako od 25. veljače vrijede ista pravila i plaćanje. Sada je na građanima da odluče hoće li parking platiti ili ne. Platiti. Jer ja sam imala onu za cijeli grad. I pod navodnicima popušila sam kaznu jer nisam znala da se plaća tu još jer ja imam za cijeli grad. Ako firma kaže da se naplaćuje, naplaćuje se. Ne znam ništa jer država je ova sva jednaka. Ja ne znam hoću li plaća jer ne znam hoću li dolazi u bolnicu. Ne. Pa to bi trebalo biti na nekome pravo za bolesne ljude, za invalide i za sve to. Tako. U telefonskom razgovoru pitali smo pravnog stručnjaka za savjet u ime građana. Trebaju li od subote 25. veljače plaćati parking ili ne? Odgovor je kako je odluka u rukama građana. Ukoliko odluče platiti parking, a parking tim izgubi spor s bolnicom, bit će dužan vratiti novce građanima, a to vrijedi i obratno. Ako građani pak odluče ne platiti parking i dobiju kaznu, a parking tim na kraju priče dobije spor, ipak će naknadno morati platiti kaznu te dodatne kamate. Sve je uredno, jes, sve kako ide, jer zakon. I od 25. veljače pa nadalje. Jes, tako. Tako je bilo i direktor nam je baš i poslao da to, ono, službeno, je li, da će se nastaviti sa radom. Dok se ne riješi, jeli, poprema, jeli, kao sa ovim sudski spor je u tijeku. Ja baš malo prije govorim, zar nije već besplatan parking, nešto su govorili, baš kad smo dolazili. A ako se nešto mora, onda kad moram doći ovdje, onda što ću, moram i platiti, mislim. A bilo bi dobro da se ne plaća, recimo, ali ako se mora, onda kad se dođe, što onda? A bolje nego da mi dođe pauk. Ja sam došao, jutro sam platio, a šta će biti dalje, ne znam, daj Bože. A šta mislite, hoće li? A šta je, za penzionera je puno i kad dođe ovdje da plati parking. Kolike su mirovine. Dok obje strane gledaju svoj interes, građanima je prepušteno na izbor hoće li od 25. veljače plaćati parking ili ne. A jesu li dobro odlučili, znaće tek kada se jednom sudski riješi situacija između tvrtke Parking Team i Dubrovačke bolnice. Županijska lučka uprava od jučer ima građevinsku dozvolu za gradnju ribarske luke u Sustjepanu. Iz županije kažu kako je to tek prvi korak. Slijedi javni natječaj, a ako sve bude išlo glatko do kraja godine, mogao bi se riješiti veći dio posla ukoliko ne bude pritužbi na natječaj. Mijo Josipović. Priča oko izgradnje ribarske luke u Sustjepanu nije priča od jučer. Iako je jučer dobivena građevinska dozvola, još prošlog ljeta županijska lučka uprava zatražila je ishodovanje građevinske dozvole. Radovi na izgradnji ribarske luke u Sustjepanu trebali su prema planu započeti još u veljači. Iako je građevinska dozvola tu, do početka gradnje će proći vremena. Ona treba biti za 20 dana pravomoćna. Lučka uprava je sad u postupku provjere natječajne dokumentacije kod Ministarstva poljoprivrede, odnosno uprave za ribarstvo i zavisit će od te brzine hoćemo li vrlo brzo ići na raspisivanje natječaja. Dakle, jedna je mogućnost da se taj natječaj odmah objavi. Ako bi se tu nešto nepredviđeno dogodilo, onda bi se išlo na novi
na novu financijsku omotnicu i onda bi se moglo preći u drugu godinu. Još prošle godine razgovaralo se o usklađivanju GUP-a i prostornog uređenja grada Dubrovnika kako bi se ishodovala građevinska dozvola. Sada kada je taj korak završen, i županije je najavljen skori javni natječaj. Postojeća pristaništa za brodove u Sustjepanu odaju dotrajalost. Izgradnjom ribarske luke ovi bi improvizirani i zastarjeli molići i vezovi trebali biti zamijenjeni novima kako bi ribari mogli u što boljim uvjetima obavljati svoj posao. Pa u prvoj fazi je tu uglavnom pristanište riva sa 15 iskrcanih mjesta. Kad se bude cijeli projekt završio, tu će biti određeni objekti koji će služiti i ribarima, ali i drugim korisnicima te luke. Natječaj ima svoje vijek trajanja. Tu nam je najveći problem, hoće li se pojaviti neke žalbe na prijave na natječaj, odnosno na izbor. To nam je jedini problem. Za sve drugo znamo, slijedimo rokove koji su predviđeni u zakonu. Izgradnja će obuhvatiti 230 metara obale, u prvoj fazi tek 150. Radovi će biti dijelom financirani od strane EU fondova. Kada će radovi krenuti, ovisi o dinamici javnog natječaja i hoće li ili ne biti pritužbi na prijave. Na dubrovačkim prometnicama ovih dana odvija se niz radova. Zbog nekih od njih posebno se regulira promet. Provjerili smo na čemu se radi, te hoće li sve biti gotovo do sezone. Ovih dana nemoguće je autom proći kroz grada da se barem na jednom mjestu ne zaustavite zbog radova na cesti. O kakvim se radovima sve radi provjerili smo u gradskoj upravi. U tijeku su radovi sada u Zagrebačkoj ulici i ulici doktora Vlatka Mačeka. Zagrebačka ulica trebala bi biti gotova sutra, odnosno stavljen asfalt, a onda do kraja tjedna i ocrtana parking mjesta, vraćeni senzori, stupići i ostala oprema. Što se tiče ulice doktora Vlatka Mačeka, prvi dio je završen, dakle asfaltiran je onaj donji dio oko kružnog toka, a nakon toga slijedi asfaltiranje gornjeg dijela. Na dva dijela se podijelilo kako bi se olakšala komunikacija tim dijelom za stanare, tako da bi i taj dio trebao biti gotov do kraja idućeg tjedna. Kako doznajemo, svi radovi trebali bi biti gotovi prije početka sezone. U međuvremenu vidjet ćemo još radova na prometnicama. Uslijedit će sanacija još nekoliko ulica na užem dijelu grada, dakle u Lapadu Velebitska, potom Gornji Kono, na području Mokošice, Maslinata i Petrovo selo. Uz to vodovod će obavljati radove u ulici Kardinala Stepinca, nakon toga dio ceste će se asfaltirati, a drugi dio pokriće grad kako bi cijela ulica bila ujednačena. Nakon sezone kreću novi radovi sanacije. Završeni su radovi prometnog uređenja križanja na državnoj cesti D8 u Zatonu Velikom, a koji su izvedeni kao preduvjet realizaciji projekta izgradnje vatrogasnog doma DVD Zaton. Budući objekt vatrogasnog doma planira se graditi u sjeverni rub državne ceste D8, te će se preko novoformiranog križanja spajati na postojeću javnu prometnu mrežu. Izgradnja trake za lijeve skretače realizirana je proširenjem državne ceste prema sjeveru, a desni skretač s državne ceste iz smjera Dubrovnika ukupne dužine 41 metar. Dionica je opremljena s ukupno 11 stupova javne rasvjete visine 9 metara raspoređenih u sjevernu stranu ceste. Ukupna vrijednost radova je 997.000 kuna s PDV-om, a sukladno sporazumu grada Dubrovnika i Hrvatskih cesta, investicija je sufinancirana u omjeru 50-50. Inače, izgradnja vatrogasnog doma u Zatonu, koji će imati i društvenu namjenu, uvjetovana je prometnim uređenjem križanja, tako da se na državnoj cesti D8 izgradi traka za lijeve i desne skretače i preduvjet je ishođenju građevinske dozvole za izgradnju vatrogasnog doma. Cijene ne prestaju rasti, a najnovija poskupljenja stižu nam u ožujku. Veliki dobavljači najavili su trgovcima čak 60 novih cjenika. Tako bi u trgovinama gotovo sve trebalo poskupiti do 10%. Rekordna inflacija već je teško pogodila građane, za koje su i trenutne cijene previsoke. Za dva tjedna cijene će nekim proizvodima ići gore, više ili manje, ali generalno poskupljuje gotovo sve od mesa, voća do kave i WC papira. Ko će to zabraniti? Ne može se. To je lančana reakcija i koja je
Ja u neku ruku to razumijem, a da ne prihvaćam. A, za par godina bi to moglo stati, ali ove godine bojim se da će ova situacija, rat i to sve skupa, to produživa samo ovu situaciju. Znači, najavili poskupljenje, a nisu najavili pojeftinjenje. Ne znam što bi rekao na to. Bolje da ne govorim. Mi se nadamo od naše vlade koja se hvali uvijek da pomaže građanima, ljudima, onima sa malim mirovinama, gdje spadam i ja, odnosno na njihove mirovine i plaće, ali pojeftinjenja niče nema, samo poskupljenja. Dokle, ne znamo. Ja mislim da ne znamo ni onda, kamo li mi da znamo, dokle. Ste se već navikli na ta poskupljenja? Moramo. Htjeli, ne htjeli, moramo se navići i navikli smo se. A dok ćemo to izdržati i moći izdržati, to je pitanje. Pa, mislim, to je konstanta, tako da ništa posebno se niti pripremam, niti brinem. Mislim da je neopravdano, to je sigurno. Nešto sasvim novo i inovativno za sve one koji su nesigurni oko prijave poreza, od sad će pomoć moći potražiti na jednoj mobilnoj aplikaciji. Kako ona funkcionira, otkrio nam je inovator Toni Milun. Općenito, kad je riječ o računanju, brojevima, mnogima se digne kosa na glavi, a kad je riječ o prijavi poreza, mnogi potraže i pomoć knjigovođe. Malo znamo o porezima, porezni sustav je dosta kompliciran u Hrvatskoj, pogotovo ovi porezi na dohodak. To su vam čudesa. Čudesa nije čudo da ljudi ne znaju, ali ja bih potakao svakog da se malo interesira, malo pomalo uči, pa nauči se to nekako, jel, ono što je čovjeku potrebno. Milun, profesor matematike, kazao je kako prijavu ne trebaju predati mladi do 30 godina. Oni će automatizmom dobiti pola uplaćenog poreza, dok će mladi koji su mlađi od 25 godina dobiti cijeli iznos. Ali oni koji imaju djecu ili uzdržavane članove, vjerojatno vi niste stali iskalkulirali jeste li dobro rasporedili djecu na poreznim karticama. Svima njima savjetujem da provjere. Postoji besplatna provjera. Evo, baš smo je danas totalno, definitivno izbacili aplikaciju. Toni Milun se zove i u sklopu, to je mobilna aplikacija. Možete je skinuti na svoj mobitel, idete u trgovinu Play Store, Apple Store, App Gallery i skinete aplikaciju Toni Milun i tu je popodica. Kroz nekoliko koraka i snimljenih videa aplikacija vas vodi što učiniti, gdje u sustavu e-građanin pronaći podatke koje trebate unijeti. I onda vam kaže, aha, djecu ste stavili tako, bolje vam je ako rasporedite 30% odbitka djeteta na majku, 70% na oca i kaže vam odmah koliko ćete dobiti povrata poreza u kunama, i zato što lani se bilo u kunama, kaže 1.500 kuna i vi onda morate to predati. I sve su upute. Ako to ne napravite, vi nećete dobiti taj povrat poreza. Znači, aplikacija pomaže provjeriti jesu li djeca i uzdržavani članovi dobro raspoređeni. I besplatno je. Profesor matematike savjetuje roditelje da stave djecu na poreznu karticu. Jer to znači da ćete, ako ste dobro rasporedili, dobiti odmah veću plaću. Ali ono što je dobro u Hrvatskoj, to je kroz taj ZPP DOH obrazac, on se tako zove, znači da do kraja veljače vi možete sve provjeriti za cijelu prethodnu godinu. Znači, još bih napomenuo, ako je netko ima tu već, ako je lani koristio ovu aplikaciju, da sada skine novu verziju. Znači, odete u trgovinu i pisat ću vam ažuriraj. Zato što je ona prošla bila za lani, treba vam pisati verzija 2.2.2, znači 2.2.2, to je zadnja verzija. Kako je rekao Milun, dobiti novčeke nazad može tako instalirate na uređaj besplatnu aplikaciju naziva Toni Milun Popodica i olakšate si tako prijavu poreza. A vlada je predstavila i novu aplikaciju kretanja cijena u trima trgovačkim lancima kako bi kupci mogli pratiti i uspoređivati cijene proizvoda u određenim trgovinama. Pitali smo građane hoće li koristiti aplikaciju. Tri trgovačka lanca našla su se na takozvanoj bijeloj listi. Gdje kupovati jeftinije, koji su proizvodi trenutno na akciji, odgovore bi trebala dati nova vladina aplikacija kretanje cijena. Pa mislim da je korisno, zašto ne, skratiti sebi vrijeme i manje biti u dućanu s drugim ljudima. Što misliš, biti vjerodostojno, će li baš biti istinito sve? Pa trebalo bi biti, ako to usklade sa svojim programima, cijenama i sve, trebalo bi biti. Pa možda je, ali ne, mislim za
općenito ljude koji nisu na internetu ili na mobitelu, ne znaju s tim, ali zašto ne, pozdravljamo da možemo on vidjeti. Ali čula sam samo da su tri ove tvrtke prihvatile to, pitam se zašto nisu i sve ostale. Zbog malog broja trgovačkih lanaca koji su sudjelovali u kreiranju aplikacije, građani sumnjaju u potpunu vjerodostojnost cijena. A šta ćemo s ovim što poskupljuju sve moguće režije od strane gradskih vlasti i svih mogućih, hoćemo imati te cijene isto? Korisna jes. Mislim da je korisna ako bude od toga neke koristi. Samo stalno zmeći i skupe kako bi to izgledalo dobro. Hoće li građani koristiti aplikaciju? Pa ne znam, a šta ću. Ne znam, imam ovije mlađe, pa nek oni to se više misle za to. Ma, nemam pojma više. Mislim da ja ne koristim aplikaciju, da aplikacija koriste mene. Ja ću je koristiti, a sad da li je vjerodostojna, ne znam, s obzirom na ovu cijelu situaciju, čisto sumnjam, ali eto, koristit ću je. Zašto ne? Zašto ne? Ako bude dostupna, da. U aplikaciji se nalazi 300-tinjak proizvoda čija će se cijena ažurirati svakih 15 dana. Na sjednici vlade objavljeno je kako je aplikacija još u testnoj fazi, a komentari građana već su podijeljeni. U tijeku je 16. po redu tjedan psihologije u sklopu kojeg se održavaju brojna predavanja. O svemu više u emisiji Na dnevnoj bazi od 18 sati. Naša gošća je psihologinja Anita Milanović-Lambeta. Da, ja mislim da je iznimna važnost da se događaju tjedni psihologije. Oni se održavaju već sad 16. I tipično se održava u vrijeme veljače, u ovom tjednu od 20. do 26. Znači od 2008. godine, gdje je nekako se pokazao taj entuzijazam kolega da malo približe psihologiju zajednici, da pokažu na koji sve način psihologija može doprinijeti. Uoči još jedne turističke sezone održan je forum obiteljskog smještaja. Nakon dvije pandemijske godine broj rezervacija raste, ali raste i zabrinutost zbog krize i inflacije. U organizaciji Dubrovačke turističke zajednice održan je 10. forum obiteljskog smještaja. Pred samu sezonu razgovaralo se o trendovima i brojkama. Rezervacije u Dubrovniku za sada dobro stoje, no tržište se pomno promatra. Pa nam uvijek kapaciteti privatnog smještaja nekako prate onaj hotelski smještaj, malo ispod je njih i rastu još uvijek, ali interese za to ima, tako da ja ne mislim da je to nešto negativno. Bookinga ima, svi promatramo jako pažljivo što se događa u Engleskoj, zato što stvarno prolaze kroz jednu krizu, tako da vrlo kompliciranu, oni su nam najjače tržište, jel? Ali se nadamo najbolje. Booking je dobar i mislim da su svi zadovoljni momentalno s bookingom. Iznajmljivači su nakon pandemijskih godina optimistični, no spremni su na moguća iznenađenja. Pa najave za ovu sezonu su puno bolje nego za prošlu godinu, samim time što imam osjećaj da će ove godine sezona ranije početi. Prošle godine je prava, puna sezona počela tek negdje početkom srpnja, a ove godine već od 1. travnja imamo jako dobre najave. Prema mojemu što ja imam od rezervacija, to je u skladu prošlogodišnjeg bookinga. Nema ničega posebno, no međutim isto sam malo skeptik. Možda sezona bude bolja nego što je bila prošlogodišnja, ali isto tako postoji mogućnosti da se svi iznenadimo. Pa ima situacija i s obzirom na inflaciju koja ne posustaje ni u Europi zbog rata u Ukrajini i u međuvremenu još koje kakvih stvari koje se mogu isprepletiti i na kraju izazvati ono što niko od nas ne bi želio. Naravno, zbog različitih kriza i inflacije rastu cijene, pa tako i u privatnom smještaju. Što se tiče samih cijena, tu mislim zbog opće inflacije, općeg poskupljenja, da su privatni iznajmljivači malo podignuli cijene, ali da ćemo ipak morati ostati u nekakvim granicama prošle godine, da se tu ne pretjeruje, da ne bi imali kontraefekt. Cijenu određuje tržište, prema tome vidit ćemo. Svi stave cijenu koju misle da zaslužuju, a nakon toga se cijene korigiraju ako je potreba. Tako rade svi koji imaju privatni smještaj, vjerovatno isto i hoteli. Vidit ćemo. Momentalno još uvijek izgleda da su cijene koje na tržištu prolaze, pa treba pričekati i vidjeti. Na forumu je između ostalog bilo riječi o stanju obiteljskog smješta u Hrvatskoj te o pogodnostima o kojima bi iznajmljivači goste trebali informirati. Unatoč svakodnevnim promjenama u Europi i svijetu, ovu sezonu iznajmljivači pa tako i gosti očekuju s optimizmom.
Svečano je otvorena manifestacija Tjedan indijske kulture u Dubrovniku. Veza između Indije i Dubrovnika mnoge će iznenaditi, no nije tako neobična. Ove dvije kulture tako su se ponovno spojile u Tjednu indijske kulture, koji je sinoć svečano otvoren u Lazaretima. To je samo početak bogatog programa. Mislim da je bilo lijepo. Sutrašnji nastavak je isto nastavak priče o duhovnosti. U srijedu je nastup baletne skupine iz Indije, koja zapravo posljednjih 50 godina nastoji ukomponirati tradicionalne, ali i sa modernim elementima plesa. A u četvrtak ćemo imati dragoga gosta, našeg alpinistu Stipu Božića, koji će govoriti o svojim iskustvima na Himalaji, ali još jednog dragog gosta, doktora znanosti Tončija Šitina. Otvaranje nastupom obogatio Goran Karan, a kako doznajemo, građani su uvijek spremni učiti o stranim kulturama. Dubrovnik i Indiju veže i naš zaštitnik, čiji se blagdan obilježava u Indiji. So Dubrovnik and Goa from India have been connected. Dubrovnik i Goa u Indiji povezani su crkvom Svetog Vlaha, koju je prije 450 godina ustanovio svećenik iz Dubrovnika. Zanimljivo je kako je crkva koju trenutno Dubrovnik ima rekonstruirana nakon potresa, tako da je ova u Goji zbog toga postala najstarija. Dakle, jako snažna priča povezuje Dubrovnik i Goa. Ta crkva je još tu, ali ovaj tjedan je više o gledanju u prošlost i građenju budućnosti. Week is more about looking at the past and building the future. I svake godine u par navrata, a osobito za vrijeme feste Svetoga Vlaha, izmijenimo fotografije naše procesije, njihove procesije, izmijenimo pozdrave, i od tu se negdje u meni intimno rodila želja da ta jedna veza koja postoji stoljećima, možda bi mogla postati na neki način tješnja. Kraj tjedna rezerviran je za indijske filmove, a kad ova manifestacija i završi, i dalje ostaje neraskidiva veza ove dvije kulture koje imaju puno toga zajedničkoga. A sada sport. Odavno situacija u dubrovačkoj košarci nije bila bolja i Raguza i Dubrovnik drže vrh svojih liga, a tako je ostalo i nakon proteklog vikenda. Rafael Barkidžija. Aktualne prvakinje Hrvatske, košarkašice Raguze, stigle su do 14. prvenstvene pobjede ove sezone, svladavši Brod na Savi rezultatom 101-58. S obzirom da je prvi pratitelj Trešnjevka poražena u istom kolu od Košarkaške akademije Žana Lelas, Dubrovkinje su za sada sigurne na prvom mjestu s 14 pobjeda i 2 poraza. Slijede Trešnjevka, Zagreb i Medveščak s omjerom 13-3. Do kraja regularnog dijela ostalo je još 6 kola. Što se tiče muških kolega, oni su u vikendu za nama stigli do 18. pobjede u prvoj muškoj ligi, drugom rangu hrvatske košarke. Slavili su na gostovanju kod zadarske Opus Puntamike rezultatom 96-84. Tri kola uoči kraja regularnog dijela i daljnje faze natjecanja uvjerljivo drže vrh s 18 pobjeda i jednim jedinim porazom. Usporedbe radi ćemo spomenuti kako je drugoplasirani Osijek na omjeru 15-4. Nakon regularnog dijela slijedi Liga za prvaka, u kojoj sudjeluje prvih 6 momčadi iz regularnog dijela. Potom dvije najbolje iz Lige za prvaka idu u finale za Premier Ligu, što je glavna ambicija Dubrovnika ove sezone. Sjajan vikend bio je i stolnotenisačima Libertas Marin Colora, koji su upisali 2 nove pobjede. Dubrovački stolnotenisači, aktualni prvaci Hrvatske, u subotu su svladali zadarski Donat rezultatom 3-0. Kolo nakon, već u nedjelju, slavili su protiv stolnoteniskog kluba Zagreb rezultatom 3-0. Uvjerljiva je to pobjeda Pitura u meču, no valja istaknuti kako je onaj meč između Miha Simovića, kapetana Pitura, i Borne Peteka, već sada mladog reprezentativca, otišao u 5 setova. S obzirom da prvoplasirani Star, glavni konkurent Dubrovčanima za titulu ove sezone, nije odigrao 2 meča ovog vikenda, Pituri su privremeno sjeli na prvo mjesto tablice s omjerom 12-1. Jedan jedini poraz ove sezone zadao im je upravo Star. A sada servisne informacije donosimo u rubrici Libertas Info.
Zbog radova na vodoopskrbnoj mreži sutra 22. veljače bez vode će biti dio ulice Silvija Strahimira Krajinčevića, od ulice od Gaja do ulice Andrije Hebranga u periodu od 8.30 do 11 sati, te u Župi Dubrovačkoj dio puta za Petraču od kućnog broja 19 do broja 33 u periodu od 8.30 do 14 sati. Sanitat obavještava građane o početku izvođenja sustavne preventivne deratizacije kojom će biti obuhvaćene javne površine. Deratizacija će započeti 1. ožujka i trajaće do 21. ožujka. Sanitet upozorava građane da onemoguće malodobnoj djeci pristup zatrovanim mamcima, pripaze na kretanje domaćih životinja radi što boljeg uspjeha akcije djelatnicima deratizatorima pokažu žarišta, legla glodavaca, a u slučaju trovanja obavezno i hitno se javiti dežurnoj zdravstvenoj službi. Dežurna je ljekarna Gruž. Pokrenut je projekt inicijativa Burzi za razvoj Unije tržišta kapitala. Više u poslovnim minutama. 14 evropskih grupa burzi prisutnih u 26 država članica Evropske unije objavilo je u četvrtak zajedničku inicijativu za sudjelovanje u budućem procesu odabira za pružanje konsolidiranih podataka o trgovanju za vlasničke instrumente u Evropskoj uniji. Projekt je odgovor na prijedlog Evropske komisije o pružanju podataka o vlasničkim instrumentima koje bi doprinijelo razvoju Unije tržišta kapitala, stoji u priopćenju Evropske komisije. Projekt će se usredočiti na pružanje sveobuhvatnog, standardiziranog i dosljednog izvora tržišnih podataka i nastojaće surađivati s regulatorima u svrhu razvijanja optimalnog rješenja za ulagače. Putem ovog zajedničkog pothvata, burze koje sudjeluju kao ključni igrači u ekosustavu tržišta kapitala Evropske unije ponavljaju svoju predanost poticanju otvorene strateške autonomije Evropske unije, stoji u priopćenju Evropske komisije. Ovih dana sve više sadržaja gledamo dok smo u pokretu, pa tako i Libertas televiziju možete pratiti na platformi LTV2Go. Libertas hashtag. Libertas televizija prva je u županiji pokrenula televiziju za van. Riječ je o mobilnoj aplikaciji Libertas TV koja se besplatno može preuzeti na App Store-u ili Google Play-u ili skenirati putem QR koda. Na ovoj aplikaciji moguće je uživo pratiti program Libertas televizije kako ne bi propustili svoje omiljene emisije i druge sadržaje gdje god se nalazili. Od našeg informativnog programa do zabavnih i raznolikih emisija. Kroz aplikaciju LTV2Go možete pristupiti rasporedu programa kao i sadržaju kojeg ste možda propustili ili želite ponovno pogledati. Aplikaciju je dovoljno preuzeti te ju otvoriti bilo gdje imate pristup internetu. Sutra pretežno sunčano uz maksimalnu dnevnu temperaturu do 16 stupnjeva. Vremenska prognoza. Danas u većini krajeva uglavnom sunčano, povremeno s umjerenom naoblakom, ponegdje na sjevernom Jadranu umjereno do pretežno oblačno, mjestimice uz maglu, vjetar većinom slab, ponegdje unutrašnjosti umjeren jugozapadni i zapadni, najviša dnevna temperatura uglavnom od 13 do 18 Celzijevih stupnjeva. Lapad i Gorica 16, Gruž, Mokošica, Gruda 15, Župa Dubrovačka i Cavtat 14 Celzijevih stupnjeva. Korčula, Ploče i Ston 13, Trsteno i Metković 15, Mljet 11, Lastovo 14 Celzijevih stupnjeva. Sutra djelomice, osobito na istoku i jugu, pretežno sunčano, na dijelu sjevernog Jadrana umjereno do pretežno oblačno, rijetko uz mogućnost za pokoju kap kiše. U prvom dijelu dana mjestimice magla, vjetar većinom slab, na Jadranu zapadni i sjeverozapadni. Najniža jutarnja temperatura uglavnom između 5 i 10 Celzijevih stupnjeva, najviša dnevna temperatura između 12 i 17 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će u većem dijelu unutrašnjosti zemlje te na južnom Jadranu biti razmjerno povoljne. Manje tegobe uzrokovane vremenom mogu se javiti kod vrlo osjetljivih ljudi i kroničnih bolesnika. Mnogima će goditi šetnje i lagane aktivnosti na otvorenom. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u još jednim vijestima Libertas televizije. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.